Pozdrav svima i dobrodošli u novi video u kojem ću vam predložiti par hrvatskih serija. Pa ako vas zanima, nastavite gledati. Prva serija je Počivali u miru. To je zapravo friška serija koju sam zadnju pogledala, pa mogu najprije s njom početi pošto najviše znam o njoj. Dakle, radi se o novinarki koja istražuje smrti u sve 3 sezone. U prvoj su sezoni to smrti u zatvoru, u drugoj su sezoni smrti u jednoj istarskoj firmi, a u trećoj su smrti vezane uz mladu u Zagrebu. Ona sve 3 sezone ima neki pomagači. Dakle, u prvoj sezoni je to bivši zaštitar iz zatvora, a u druge 2 sezone je to novinarka. Često se izlaže zbog toga što istraži zapravo te slučajeve smrti, često sebe i svoju sigurnost i sigurnost svoje obitelji izlaže na riziku. Sve smrti iz svih 3 sezona su više manje povezane, ali kroz sve 3 sezone se proteže jedna tema i isti glumac, ako ćete gledati vidjet ćete o čemu pričam. Dakle, riječ o politici najviše i o kriminalitetu koji se vuku iz prošlosti, pa ona sve zajedno otkriva slučaj po slučaj. U seriji glumi jako puno glumaca se vrti, neki su isti, neki se naravno vrte, mijenjaju se, međutim glavna uloga je upravo ta novinarka, a nju glumi Judita Franković. U seriji još glumi, ja bi izdvojila Ninu Violić, nju obožavam inače. Sljedeća je također krimi serija, zove se Mamutica. Policajac koji zajedno sa svojim partnerom, suradnikom istražuje također smrti iz svoje zgrade, u zgradi koje on živi. Također kroz sezone mijenja partnere iz ovog ili onog razloga i također se izlaže i sebe riziku, ali i svoju obitelj. Međutim, tu se serije kroz sezone, te epizode kroz sezone mogu zasebno gledati, dakle nisu slučajevi navezani jedan na drugu. Svi su slučajevi, odnosno sve su smrti vezane uz jednu te istu zgradu. Ko ne zna, Mamutica je najveća stambena zgrada u Zagrebu, pa je dosta i zbog toga zanimljivo jer su sve epizode uspjeli smjestiti tamo oko te zgrade više manje. A ne izgleda zapravo, samo neki kadrovi se naravno ponavljaju, ovo ostalo se zapravo i ne kuži da je ista zgrada. Crno-bijeli svijet, on je, mislim, od tih svih serija najpopularniji. Za tu seriju ste sigurno čuli od Gorana Plenovića. Dakle, zapravo slično onome kada sam pričala, kad sam predstavljala onu knjigu u prošlom vlogu o 80-ima, dakle priča o odnosima, o tome kako se živjelo, kaj se nosilo, kaj se slušalo, kako su bili međuljudski odnosi, kako su mladi to doživljavali, prvenstveno njih i prikazuju, kakve su obaveze imali, kako su bili odnosi sa roditeljima i slično. U seriji ovoga glume neki poznati likovi, odnosno primjerice to je bio Gobac iz Psihomodo, Popa i Bogović iz sadašnjeg Prljavog kazališta. Također ima više sezona, nisu sve sezone jednako zanimljive i nisu sve epizode jednako zanimljive, ali to je kod serije normalno. A ako ćete gledati na YouTube tu seriju možda ćete vidjeti što zapravo ekipa misli o seriji i kaj ih točno smeta. Neki kritičari iz raznih tih umjetničkih voda navode kako to nije baš realan prikaz 80-ih, kako su neke stvari izmijenile itd. Gore je serija koja priča o avanturama HGSS tima, dakle koje se svakodnevno bore za život ljudi koji su krenuli u planinarnju pa su se izgubili i ljudi koji su planinarili pa tokom istog su zapravo neke probleme. Ok, fikcija je, ali dosta ovak realno prikazuje kako ne bi smjeli planinariti, što bi smjeli raditi, što ne bi smjeli raditi u toku planinaranja. Tako da je serija jako pošna po meni. Također se kroz epizode uz njihov rad, uz njihovo spašavanje proteže i njihovi međuljudski odnosi kaj se tiče njihovog privatnog života, ali kaj se tiče i njihovih odnosa u samom timu. Nema baš poznatih glumaca, uglavnom su sve neki novi glumci ili su malo manje eksponirani. Meni ova serija jako kratko traje, mislim da se trebalo razvući, kraj je baš bezvezan, a dosta je napeto uz epizode i epizodu. I zadnja serija bi bila Šutnja od Ade Matanića. Dakle, radi se o također krimi seriji
koja se proteže isto kroz nekoliko sezona. Snimano je po istinitoj priči prema romanima Drage Hedla. Radi se o predavanju, odnosno zlostavljanju djece. Prvenstveno tu mislimo na žensku djecu i tako se i prikazuje zapravo u seriji. Postoji par suradnika, odnosno istražitelja koji istražuju te slučajeve, te smrti. Sve skupa je dosta zamršeno jer se zapravo i sama policija dosta tu petlja, zbog toga jer ima dosta politike, naravno. Zbog zadržavanja položaja, od samog početka nastoji se okriviti neke nedužne ljude koji apsolutno nikakve veze nemaju s slučajevima, ali se naprosto nađu u krivo vrijeme na krivo mjesto. A uz taj suradnički par je naravno i jedan novinar, bez novinara ništa, a njega glumi Gogo Bogdan. Zanimljivo je da je serija snimana u Osijeku, ali i u Kijevu, tako da glume naši glumci i njihovi ukrajinski. I na kraju je dosta kraj šokantan jer čovjek za kojeg smo mislili da bi trebao otkriti zločin bio je jedan od onih koji su ga možda na kraju i malo zakuhali. I to je tih 5 serija koje sam htjela preporučiti, pa nadam se da budete se za jednu zainteresirali i pogledali. Zbilja nisu loše serije, nisam ih bez veze brojala tek toliko da snimam video. Hvala vam na gledanju ovog videa i vidimo se u sljedećem.